Dakle, sve zaštitne mjere, sva ograničenja, zabrane kretanja, zabrane određenih djelatnosti, uvode se s ciljem sprečavanja širenja epidemije. Odnosno, s ciljem naglog rasta te krivlje o kojoj govorite, jer on izravno je vezan za sve naše kapacitete našeg zdravstvenog sustava. I najgore što bi nam se moglo dogoditi da taj sustav, ta najvažnija karika, pukne, da tako gledam. Ovisno o preporukama struke i epidemiologa i razvoju situacije, tako ćemo i ublažavati mjere. Već sad možete vidjeti u odnosu na one mjere koje su u početku bile donesene i zapovjedi, da su određene izmjene tih zapovjedi značile u stvari ublažavanje mjera. Tamo gdje idemo, da tako kažem, sa strožnim mjerama, one se uvijek odnose na ona, ajmo reći, suvišna kretanja, nepotrebna, bezrazložna kretanja kojima su ljudi skloni opravdano, ali naprosto situacija je takva da moramo biti strogi u zaustavljanju takvih nepotrebnih kontakata, a što je god moguće više osloboditi naše gospodarstvo kako bi život tekao dalje. Gospodine Čosiće, ispričavam se, pitanje za vas. Firme same daju propusnice za šetnju kroz županiju Zapadno-Hercegovačku bez dozvole, znači, civilne zaštite i nadležne institucije. Gospodine Čosić. Prvo, firme, gospodarska društva koje posluju, kojima nije zabranjen rad, ne daju nikakve dozvole za šetnje. Oni daju dozvole za svoje djelatnike koje nužno moraju obavljati neke zadaće. I nije točno da nema nikakve kontrole. Popis djelatnika koji dobiju dozvolu za obavljanje svoje djelatnosti dostavlja se i MUP-u, dostavlja se i nadležnim institucijama koje vrše kontrolu. Mi nećemo sada raditi kontrolu, a priorno pristupati prema ljudima da idu prevariti sebe ili druge, nego metodom slučajnog uzorka će se provjeravati je li neko opravdano dobio, neopravdano dobio dozvolu. Ja se nadam da takvih slučajeva je vrlo malo, da nisu vrijedni baš. Možemo samo još jedno izjavu od gospodina Čovića? Samo još jednu izjavu od vas, gospodina Čovića, ili? Ništa danas, dovoljno stimulno. Hvala vam svima na dolasku. O svim budućim aktivnostima stožara bit ćete pravovremeno obaviješteni. Hvala.